Štovane gledateljice, štovani gledatelji, srdečno vas pozdravljam ispred Udruge Invalida rada, udruge koja promiče, odnosno skrbi o invalidima rada, ali i ukupno o invalidima. Udruga koja je osnovana pred više od 50 godina i koja je široko razvila svoje aktivnosti. No, umjesto da ja pričam o tome, mi imamo ovdje čovjeka koji je član upravnog odbora Udruge Invalida rada, gospodin Tugomir Eršek, koji će nam pobliže objasniti kako je udruga ustrojena i kako je organizirana. Izvolite, gospodine Eršek. Dobar dan želim. Pozdravljam također sve gledateljice i gledatelje. I mogu samo reći o našoj udruzi da je ova godina bila 51. godišnjica koju smo proslavili. Dakle, osnovana je 1966. godine sa ciljem okupljanja invalida rada. A kasnije se proširila i naravno okuplja sve osobe s invaliditetom. Znači, to je jedna socijalna neprofitna udruga. A jedan od ciljeva je da pomaže svim osobama sa invaliditetom u životu, kako zdravstveno, socijalno, pomaže pravno i na ostale sve načine. Znači, u globalu za boljim kvalitetom života osoba sa invaliditetom, svih kategorija. Eto, što da vam još udruzi velim, to je puno godina, puno iskustva, puno rada i puno pomoći osobama s invaliditetom koji se bore za opstanak u ovom društvu. Morat ću reći, društvo nije toliko socijalno i nije dovoljno osjetljivo na osobe s invaliditetom kojima je dosta teško kroz život jer imaju različite invalidnosti itd. E sad, udruga okuplja puno toga. Imamo bezbroj aktivnosti gdje se osobe s invaliditetom mogu naći. Imamo vanjske aktivnosti u prostorima koji se nalazi na Novoj cesti 86. Tamo je naše sjedište. Imamo klub koji okuplja sve osobe s invaliditetom i pomaže im u mnogim sferama života. Dobro, ja bih ovako, dakle, aktivnost ćemo ostaviti kasnije, nego bi još vas zamolio reći gdje se nalazi udruga točno, da nam kažete. Spomenuo sam malo prije, na Novoj cesti 86, tako da gledatelji mogu to zapamtiti. Ko može biti član udruge, recite mi? Sve osobe s invaliditetom mogu se učlaniti u našu udrugu. Kako dokazuju svoj invaliditet? Izjavom ili odgovarajućim dokumentima? Odgovarajućim dokumentima, znači da dobe rješenje da su osobe s invaliditetom imaju neki stupanj invalidnosti. Ima neke granice stupanj invalidnosti? Ne, od 10-20. 10% na više. Na više, ne. Dobije rješenje u tvrtkovoj stupanj invalidnosti i može se učlaniti. Imamo pridružene članove jer imamo osoba s invaliditetom koji same ne mogu funkcionirati ili vrlo teško funkcioniraju. Znači, može dovesti jedna osoba tu osobu kao pridruženi član koji se isto može učlaniti u našu udrugu i koristiti sve ono što naše osobe s invaliditetom koriste. Razumijem. Za boljitak života, ne. I društvo općenito i funkcioniranje u samom društvu. Evo, ja sam bio od 2006. godine, sam postao invalid sa određenim stupnjem invalidnosti i u sljedeće godine 2007. sam se učlanio u udrugu invalida rada sa svrhom da podignem, dakle da se riješim bolova koji sam imao i da podignem svoju, inače, kako bi rekao, kvalitetu življenja, fizičkog življenja. Da. I kad sam došao tamo, prvo sam se ugodno iznenadio, dakle, prijemom koji sam tamo imao, jer sam išao sam s tim da imam fizičke vježbe, da tijelo vježbu zapravo, da na taj način to radim. Međutim, sam pogledao da je to ogroman program kojeg rade ljudi koji su zaposleni, sa vrlo mali broj ljudi koliko sam vidio da su zaposleni, i sa nizom volontera koji su sjajni, mislim, to je više od 20 činjenice volontera koji tamo rade. No, budući da ja nisam sagledao sve aktivnosti, ja bih molio gospodina Svečaka da nas upozna sa tim kakve sve aktivnosti udruga ima. Dobar dan prije svega, pozdravljam sve gledateljice i gledatelje. A da, točno. Udruga provodi cijeli niz programa s kojima nastoji poboljšati kvalitetu naših članova. Naši članovi kao što... Kvalitetu življenja mislite, jel da? Da, kvalitetu življenja, pardon.
Gospodin Jeriček je već znači, spomenuo probleme na koje nalaze na osobe sa invaliditetom, odnosno osobe sa tjelesnim oštećenjem, a mi smo kao reakcija na njihove potrebe svako neko vrijeme znači, potaknemo, odnosno pokrene se novi program koji nastoji ublažiti te njihove tegobe. Tako imamo recimo rekreativno-zdravstveni program koji našim članovima omogućava povoljnije, bolje uvjete za odlazak na terapijsko liječenje u toplice i to Daruvarske toplice, Varaždinske toplice, Crikvenicu, talasoterapiju i na taj način recimo da direktno utječemo na kvalitetu. Preko cijele godine ili samo ljeti? Znači, što se tiče Daruvarskih i Varaždinskih toplica, odlazak traje znači, kroz cijelu godinu, dok za Crikvenicu, s obzirom na sezonu znači, ljetovanja, odlazak u toplice traje znači, do početka lipnja, odnosno od početka ovoga, rujna. Što se tiče, znači kroz taj program nije sada to nešto neki mali broj naših članova zahvaćen, to je znači oko 400 naših članova prođe godišnje kroz toplice. S time da ono što je posebno zanimljivo, to je da sa njima može ići i pratnja po istim uvjetima koji moram spomenuti da su stvarno bolji u odnosu na tržište kakve su cijene. I znači po istim uvjetima mogu i oni s njima ići. Dobro, rekli ste da je broj aktivan broj članova na tom programu je oko 400 ljudi. Tako. Koliko je ukupna aktivnost u broju članova recimo na cijeloj udruzi? Kroz razne aktivnosti? Da, razne aktivnosti. Sve ukupno. Sve ukupno, negdje oko 4000 članova su aktivno znači uključeni u razno razne aktivnosti. A recimo kroz nekakve pasivne, znači recimo kroz nekakve razno razne povlastice koje udruga pruža, sigurno da je taj broj puno veći, ali ne možemo ga direktno mjeriti. Tako da, izvolite. Još ćemo se vratiti na to. Da ne bi zaboravili pripomenuti, naša udruga Invalida rada je najmnogobrojnija udruga u Hrvatskoj te vrste. Imamo skoro 9000 članova. I to je ogroman broj ljudi. I da bi ljudi dobili informacije koje mi provodimo i koje se oni mogu prilagoditi prema svojim potrebama, odnosno fizičkom stanju, psihičkom itd., mi imamo informiranost na puno načina na koji se ljudi mogu doći do informacije, da oni vide što ta udruga radi i doprinosi osobama s invaliditetom. Tako bih spomenuo, imamo mi svoju web stranicu, između ostaloga. Imamo mi svoju giricu, to je informativna publikacija. Evo, smijemo to pokazati. To je naš časopis koji mi izdajemo dva puta godišnje. Tako da ljudi imaju uvid u sve informacije i aktivnosti čime se udruga bavi. Također se družimo sa drugim udrugama našeg profila. Znači, družimo se, izmjenjujemo iskustvo. To je savez udruga na nivou Hrvatske, je li tako? Ima i savez udruge na nivou Hrvatske koji okuplja sve udruge s osobama s invaliditetom u Hrvatskoj. Ali smo i članovi međunarodne udruge, zar ne? Tako je, ima međunarodne. Onda, recimo, imamo mi svoje dane kroz godinu koje provodimo, na primjer, Dan invalida, pa imamo Dan obilježavanja udruge. Imamo tjedan udruga gdje se svi ljudi mogu informirati načine koje mi sprovodimo. Znači, od kreativnih radionica i ono čime mi radimo. Imamo dan udruge Invalida Zagreba. Između ostaloga postoji nacionalni dan, to je 3.12. koji nam brzo dolazi u susret, koji se održava u Lisinskom i gdje se okupljaju udruge i gdje prezentiraju ono što one rade. Znači i od ručnih radova, od slikanja, od tih bezbroj fotosekcija, bezbroj aktivnosti, da se ljudi upoznaju sa načinom rada i djelovanja osoba s invaliditetom, da bi im se približili. Zatim imamo međunarodni dan, to sam malo prije spomenuo. Imamo, ne znam da li bi ga sad spomenuo ili na kraju, isto koji nas čeka u 12. mjesecu, to je jedna manifestacija koju mi zovemo I mi smo zvijezde. Znači da osobe s invaliditetom
To je jedna manifestacija koja se sastoji od kazališne priredbe, od plesa, od pjesme. Znači da se združe, da se zabave i to se radi, to se događa i se odvija u kulturnom centru Trešnjavka. Ulaz je slobodan za sve. Evo ovim putem bi pozvao sve gledateljice i gledatelje koji su zainteresirani, mogu doći. To je 14.12. od 6 sati ili 18 sati do 19.30. I ulaz je slobodan za sve i mogu doći i pridružiti nam se i bit će nam drago. Jad. Hvala lijepo. Dajte još malo, molim vas, budući da je ovoga, udruga ima takozvanu vanjsku aktivnost, unutarnju aktivnost, a ta unutarnja aktivnost ima svoje sekcije, odnosno podsekcije, grupacije. Pa nam nekako taj dio, čini mi se zanimljiv, taj dio ovoga, gdje pomažemo ljudima. Tako je, to bi kroz ove nekakve programe, kada bi ove točnim nazivom rekli, to bi bile klupske aktivnosti. Znači, udruga to provodi u prostorijama, znači na Novoj cesti 86, kao što je gospodin Erišek već spomenuo. I tamo se znači odvija cijeli niz aktivnosti koje naši članovi znači mogu na koje se naši članovi mogu priključiti i isprobati odnosno i redovito pohađati. Tako imamo znači aktivnosti su nam raspoređene u nekakve kažem kategorije, pa imamo recimo edukativne radionice gdje se gdje je moguće učiti strane jezike, gdje se moguće na primjer sada je najnovija aktivnost učiti na pametnom telefonu kako ga koristiti. Zatim možete naučiti internet također čuo sam ja. Internet tako i znači općenito se recimo informatička radionica, pa učiti pjevat. Pa onda imamo znači, sportske radionice gdje se mogu naći članovi koji imaju i dalje natjecateljskog duha. Kad ste rekli jezike, engleski, italijanski, njemački, to su tri jezika. Tako je, ali to ovisi isto o volonterima, volonterima koji su nam prisutni. Prije da... Dobro, to je dovoljna informacija, samo da ljudi znaju. Jel? Tako je. Znači, prije da što dalje uopće pričam znači, općenito o klupskim aktivnostima, treba spomenuti znači, volontere koji su na godišnjoj bazi ih ima negdje oko 25. Nekad više, nekad manje, ali bez njih toliki broj aktivnosti, recimo godišnje ih imamo oko 30, znači različitih aktivnosti, ne bi bio jednostavno moguć. Kad pogledamo samo u zadnje 3 godine broj dolazaka naših članova na ove klupske aktivnosti, znači u prostorije udruge na Novoj cesti, se povećao, odnosno utrostručio se. Bravo, tako da je to danas iznosi oko 1800 naših članova, znači dolaze kroz godinu, da li je to jedan put ili 15 ili 100 puta, znači to je nebitno, ali oni dolaze kod nas. I na neki način ih znači, spričavamo njihovu socijalnu isključenost. Tako da, a od drugih radionica, ovo što sam krenuo znači, spominjati, imamo znači, te sportske, pa svako se može naći u nečemu. Od stolnog tenisa, od šaha, belota, pikada, pa da ne nabrajam dalje. Pa onda imamo plesne radionice za one koji imaju još volje, odnosno koji imaju želje naučiti plesat. Uvijek, znači, nikad nije kasno, uvijek se mogu priključiti. Pa imamo radionice zdravog vježbanja koje su itekako popularne. Ti ljudi, osim što se na neki način manje u mjeri pokušaju rehabilitirati od svojih povreda, od tjelesnih oštećenja. U najvećoj mjeri se pokušavaju zaštititi, odnosno prevenirati od daljnjih nekakvih progresija njihovih bolesti. Osim toga, u sklopu klupskih aktivnosti se održava i preventivno zdravstvena akcija gdje naši članovi jedanput u 2 mjeseca mogu iskontrolirati trigliceride, masnoće u krvi, krvni tlak, frekvenciju srca, nekakve tako je to naša medicinska sestra provodi. Da vas pitam ovo, kad sam otišao u mirovinu, ja, jedna od stvari moje kolege koje su sa mnom također otprilike generacija, svi su govorili o tome da je svrhovitost na jedan put nestane svrhovitost življenja. Jel? I onda tu udruga, pretpostavljam, ima također neke programe kojima pomaže ljudima da se ponovno dakle, nađu svrhu i smisao daljnjeg tako življenja. Jel? Tako je. U udruzi se provode i savjetodavne radionice, odnosno kroz različite oblike znači, logoterapije, umijeća življenja, psihoterapije plesom i pokretom. Znači, to su nekakve radionice koje djeluju možemo tako i reći, mentalno zdravlje naših članova, gdje znači, vi ste do jučer radili,
sutra više ne morate ići na posao. I jednostavno čovjek ne zna što će sa sobom, neki čak i upadnu, možemo reći, u depresiju. Tako da je to jedna kako natić te... Snažna socijalna komponenta, jel? To je svega to. A onda i ove ostale medicinske i ine, da čovjek izrazi sve ono što je imao kao hobi ili nije imao kao hobi, sad je prilika da to izrazi. Još je jedna važna stvar, a to je da mi imamo pravnu zaštitu. Znači, osobe s invaliditetom naše udruge, koji su svi članovi, mogu se obratiti pravnoj službi, imamo pravnicu, pravnika i tako dalje. I oni mogu svoje pravo koje nisu sigurni ili im negde šteka da se mogu potražiti. Baš zbog toga mi smo počeli izdavati jedne izvrsne brošure, tako da to približimo i da pomognemo svojim članovima. A to je ugovor o doživotnom dosmrtnom, doživotnom uzdržavanju, tako da se ljudi mogu pročitati da im je to blisko, da mogu se obratiti za pomoć, jer ljudi su neinformirani i to je isto jedan od načina. Znači, puno stvari radimo da se približi što više informiranosti, informacija osobama s invaliditetom, da se mogu lakše uklopiti u društvo. Recite, ovo sam htio pitati. Na neki način, društvo je, čini mi se, jako dobro organizirano, ekipirano fizički. Dakle, broj profesionalaca je minimalan, ali su vrlo efikasni u svom radu. Kako je to ustrojeno, recite? Ustrojeno je ovako. Mi imamo stručnu službu koju ovim putem mogu javno i pohvaliti. Jasno. Strahovito je izvrsna, djelotvorna i to je nešto što je za poželjeti. Jer takva pozitivna energija, to samo mali broj ljudi može na ovaj ogroman broj članova napraviti da su svi zadovoljni. Znate, to je ogromna mašinerija, a naš stručni stožer, da ga tak nazovem, od stručne službe, kako mi to zovemo, radi izvrstan posao i danonoćno rade da bi čim više omogućili osobama s invaliditetom normalan život. Da ne budete previše skromni, upravni odbor tome stalno doprinosi, razvijajući i donoseći nove ideje. Recimo, jedna od novih lijepih ideja koja je... Mi smo jedan suport, ako tak smijem nazvati, stručnoj službi, ali najveći dio rada obave one. I stručna služba i osobe koje rade u klubu, to je gospodin Svečak, između ostalog i još jedna kolegica. Znači, profesor kineziologije koji je uslugu na najvišem nivou. I stručnu uslugu koja je važna za osobe s invaliditetom. Htio sam da ne zaboravim ovo reći. Zadnje vrijeme se razvilo komunikacija SMS-om. Dakle, ljudi, ta informacija se ogromno proširila. Svi imaju mobilne telefone. I ljudi su sad počeli biti bolje upoznati sa tokom radom i događanjima koje imamo u firmi. Tako, to je sljedeći korak koji smo bili napravili. Znači, naše članove barem jedan put tjedno dobe SMS iz udruge, da obavješteni su o nekakvim najnovijim aktivnostima ili o novostima, tako je. Predavanjima. Predavanja, znači to je isto jedna od klubskih aktivnosti koji se može doći bilo tko, znači bilo tko član, može poslušati, stvarno su zanimljive teme. I na taj način smo proširili, do sada smo imali komunikaciju samo putem maila, odnosno mailera. Ima manje ljudi koji imaju tako. Jedan manji, sad smo to na veći broj, ali vidite, odmah paralelno s time smo uveli i radionicu za pametne telefone, jer je danas sve više prisutnih recimo pametnih telefona, da se ti naši članovi još više prilagode, da se znaju bolje služiti, da uspostavimo bolju komunikaciju. Jer što je bolja komunikacija između naših članova i stručne službe, odnosno upravnog odbora, to mi možemo i bolje djelovati, odnosno donositi bolje promjene za njih, odnosno bolje programe. Manifestacija tog vašeg ovoga sad naputka je činjenica da se potrostručio broj korisnika usluga, ali tako u društvu. I sad, naravno, mi uvijek nastojimo što više povećati broj ljudi koji su uključeni u to, jer invalida, kao što znamo, ima ipak puno više nego što je 10 tisuća. Više nego što ih je učlanjeno. Nažalost, ljudi ostaju doma, ostaju zapostavljeni, sami, otuđeni i tako dalje. A trebali bi zapravo, želimo, i ovo je emisija koja vodi tome. Tako je, da ih se približi. Nisu dovoljno informirani. I onda se nastavimo na puno načina da dođe do neke informacije, a da se ljudi stvarno mogu uklopiti. I ovim putem isto pozivam da dođu u novu cestu 86, da malo vide,
pogledaju o čemu se radi, kako mi to radimo i vjerujem da kogod je došao nije više odlazio, nego se još više... Ako im se svidi, nek se učlane, jel da? Ali sigurno će im se svidjeti. Ima još niz. Dakle, društvo je sa raznim ugovorima omogućilo niz popusta koje idu od 10 do više od 50% za koje kakve usluge koje inače ljudi koriste i plaćaju. Jasno, gledajte, to je nešto... Mi smo društvo, većinom ti osobe s invaliditetom su manjeg materijalnog statusa, stanja i tako dalje. Tako smo društvo kako jesmo i nastojimo približiti mnoge stvari koje su od važnosti za te osobe da dobe negdje popusta koji može puno značiti. Ne znam, od ortopedskih pomagala koji su jako važne, inače su skupi i tako dalje. Tako da ima načina da im se pomogne, samo treba i doći da se informiraju pa ćemo im pripomoći. Televizije preko Zetove karte su sad svugdje moguće, nije, sad više nije važna udruga, ali nekad je bila udruga jako važna kod toga. Jasno. No ono što sam ti još molit, da mi kažete, ja sam čuo da mi imamo nekakve mobilne ekipe, mobilne timove koje obilaze ljude koji su nepokretni doma. Recite mi nešto više. To je isto jedan od programa udruge, znači puno članova udruge je nepokretno, odnosno slabo pokretno i oni jednostavno ne mogu izaći iz svojih domova. Sa takvim imamo znači, djelatnici naše stručne službe, između ostalog znači, pravnik, odnosno pravnica, psiholog, kineziolog, odnosno u ovom slučaju ja, i medicinska sestra, obilazimo potrebite članove. Mi znači, u našoj domeni pružamo savjet, odnosno pomoć koju možemo i na taj način ih pomažemo da se da ne otiđu skroz kažem u nekakvu socijalnu isključenost da komuniciraju sa vanjskim svijetom. Apsolutno znači iz moje domene. Uvijek im znači ponesemo im informacije od našeg glasila, od recimo ovakvih brošura koje smo spominjali i na taj način ih nekako približavamo aktualnostima koje se događaju. To je osjećaj broja klijenata takvih koliko ste do sada. Ima znači na godišnjoj bazi ih ima oko stotinjak kroz jedno 200 posjeta. Ali glavni problem je onaj znači, informiranosti njih koji imaju takav problem, da nam to jave, odnosno ako takvi postoje da sada gledaju, neka se slobodno jave u udrugu i neka nas pozovu da dođemo kod njih u potrebi kada jesu. Hvala u ime njih. A recite mi sad ovo. Ovoga, dakle, čujem, mi imamo bazene, odnosno zakupljene termine na bazenima koji su akvaerobika i normalno plivanje, je li tako? Odnosno, tako, primjereno našoj dobi, je li tako? Tako, znači imamo udruga osim, znači ima cijeli niz suradnje sa ustanovama na drugim, tako ima i sa znači, zimskim plivalištem Mladost na trgu Krešimira Ćosića i sa znači, bazenom na Utrinama. Imamo znači, termine koji su samo za naše znači, članove. Osim toga imamo i znači, cijeli program vježbi u vodi koji su prilagođene, možemo reći, najtežim osobama sa smetnjama na lokomotornom, znači, lokomotornom smislu. I znači, provodimo ih isto tako grupirano, kažem, su kroz cijelu godinu. Kolegica Anita Kajzer i ja. Tako, Anita Kajzer i ja. Da, odlično, super. Evo, ja mislim, nekako bližemo se kraju, pa bih ja još jedan put podvukao činjenicu, daću vam riječ, da zovemo da ljudi dođu, da vide što radimo, pa ako im se svidi da se učlane u udrugu, to će im pružiti mogućnost da prvo podignu svoju fizičku ovoga, svoje stanje, zdravstveno fizičko stanje, psihičko naravno, i socijalno ako im to treba, ako su zapravo sami otuđeni na neki način. Druženje je najvažnije. Društvo, da, druženje je najvažnije. Da. A hvala Bogu, tamo ima ljudi koji su naravno komunikativni i druženjubili. I izleti su vrlo česti. Dakle, postoje dvije vrste izleta. Postoje izleti, daleki izleti koji se plaćaju i postoje pješački izleti na Sljemenu i okolici koji su česti. Plus nordijsko hodanje. U sklopu, molim vas, recite mi to nešto o tome. To vam je znači, vremena dovoljno. U sklopu naših isto klubskih aktivnosti imamo planinarsku sekciju koja jedanput mjesečno ide znači, tu kažem u okolici Zagreba na nekakav izlet, odnosno na nekakvu pješačku rutu. Ne možemo reći da je to baš planinarenje. To je ipak prilagođeno uvijek znači, osobama sa tjelesnim oštećenjem, odnosno invaliditetom.
invaliditetom, ali i svakih nekoliko mjeseci, recimo svaka 2-3 mjeseca organiziramo i put vezan znači, u neki dalji naš grad. Naprimjer, ovog tjedna će biti, posjetit ćemo Vukovar, posjetit ćemo tamo znači, matičnu udrugu u Vukovaru. Na taj način znači, da se povezujemo i sa udrugama van grada, odnosno da se naši članovi vide uvjete kakvima žive osobe sa invaliditetom van Zagreba i eto da i podijele to iskustvo naravno sa našim članovima koji dolaze na novu cestu. Pa evo, tako znači. Da, razumijem. Hvala. Hvala lijepo. Jer biste još vi nešto dodali? Evo, možda za završnu riječ bih rekao da se zahvaljujemo ime udruzi televizije Z1, što nam omogući da možemo puno toga izreći o našoj udruzi. Malo je vrijeme prekratko, bilo bi se dalo tome još više pričati, ali ovim pozivam sve osobe s invaliditetom da nam se pridruže i da zajednički stvaramo bolje društvo i bolje sutra. Hvala, gospodine Teršek. Još bih htio moliti nešto. Zapravo, ja sam primijetio kako sam ja, dakle, onaj osoba koja se koristi tijelo vježbom koju vodite vi, ovoga kinezijolozi, oboje kinezijologa. Recite mi, primijetio sam da postoje dvije razine opterećenja. Jedna je jutarnje opterećenje, druga je popodnevno. Dakle, pretpostavljam da oni koji popodne su u radnom odnosu, a oni koji su jutro su u mirovini i imaju dob koja odgovara tom opterećenju. Dakle, to je dosta važno za ljude reći, da znaju da se vodi računa i o tome, i o fizičkom stanju. Tako je. Osim što klub radi, klubske aktivnosti su moguće od 8 ujutro do 20 uvečer. Znači, sve naše vježbe, odnosno grupe, su prilagođene našim korisnicima, odnosno članovima. Tako se, osim recimo korektivne gimnastike, gdje je prvenstveno neka baza na prevenciji, imamo i kineziterapiju, gdje su osobe koje znači, ne mogu izvoditi neke pokrete koje recimo ove drugi mogu. Znači, vježbe su prema lokalitetu povrede, grupe su prema lokalitetu povrede znači, kreirane i toga se držimo tako da nam znači, neko ko nešto ne može završiti u nekoj krivoj grupi. Tako da nema straha ili bojazni o tome. O nekakoj tako, da. Znači, individualno. Eto, mi smo nekako blizu kraja emisije. Kao što je gospodin Eršek rekao, zahvaljujemo se ponovo LZ1 televiziji. Također vas molimo da dođete da nam se pridružite, pogledajte o čemu se, ko smo, što smo i kako funkcioniramo. Vidjet ćete jednu ugodnu sredinu. Dakle, dobro nam došli. Jednu ugodnu sredinu u kojoj postoje ljudi koji su zapravo tu spremni nam pomoći bez obzira na okolnosti, bez obzira na uvjete pod kojima vi dolazite. Eto to. Imate vi šta, gospodine Svečak, reći? To bi bilo to. Evo, pozivam stvarno sve. Kako mi znamo reći, evo, kad jedan put dođete, nećete više otići, odnosno bit ćete kontinuirani u svojim dolascima. Evo, to smo uvjereni. I to je samo za vaše dobro. Neće, znači, naravno, ako vam se nešto ne svidi, ima opet pregreš drugih aktivnosti koje će vam se svidjeti. Tako da, evo, stvarno, to što sam rekao, to i stoji. Srdačno zahvaljujemo. Srdačno zahvaljujemo na vašoj pažnji i bilježimo se na sljedeću godinu. Hvala lijepa.